I u 80-ima prošloga stoljeća, kada se službeno zvala Omladinska, odnosno Ive Lole Ribara, Tomislav Ivčić pjevao je Kalelarki. Iz inicijative koja je u tjedan dana prikupila gotovo 11.000 potpisa za preimenovanje široke ulice u Kalelargu, poručuju da je to za njih više od ulice. Ne znam da ste ikad čuli nekoga da ovdje kaže da je bio na širokoj ulici ili u širokoj ulici. Ovo je za nas uvijek bila Kalelarga i naših djedova. Tako će uvijek i ostati. Zadarskoj glumici Tamari Šoletić Kalelarga je u gimnazijsko doba bila mjesto susreta, druženja, simpatija i ljubavi. I prva ljubav. Zaista, točno znam na kojoj ploči Kalelarge je bio taj koban susret. Prvi čovjek Zadra za sebe često zna reći da je dite Kalelarge. Ni on susrete ne dogovara na širokoj ulici, nego upravo na Kalelargi. Naravno da to vuče korijen još od, iz povijesti, još iz Venecije. Ali mislim da se to kroz ova stoljeća u stvari kuratiziralo i da je to danas jedno hrvatsko ime, naravno uvijek napominjem, ako će to tako biti, onda mora biti dakle fonetski onako kako se i čita, odnosno kako se pije. A to znači sa K i sa jednim L, dakle Kalelarga. Zadrana je teško pokrenuti oko neke inicijative. Nisu baš bili glasni kada je Kalelarga ostala bez jedine gradske kabane, a mjesto trgovina, glavnu gradsku ulicu, zamijenile su banke i drogerije. Zato se neki pitaju je li preimenovanje najvažniji gradski problem. A i podizanje građanske svijesti se vježba. Ono se uči oko ovakvih, neko bi rekao, nebitnih stvari. Znači, moramo vježbati, dizati glas za stvari koje nam znače, ako imamo argumentirane uvjerenje. A možda ćemo na ovakvim, neko će reći, malim odlukama vježbati one neke veće. Mislim, treba rješavati različite probleme. Ovo je nešto što je očito ljude angažiralo i dobro je da je tako. I zato ne bih se to gledao kroz tu prizmu, dakle, da postoje veći problemi. Naravno da postoje, ali treba rješavati ovo, ljudi su očito motivirani. A kakva god odluka gradskih vlasti bila oko preimenovanja široke ulice, ona će Zadranima uvijek biti Kalelarga. A evo ga, gori piše široka ulica. To nas ne zanima, Zadrane, kako se zove. Mi je zovemo Kalelarga. Kad bude nam glavni grad Rim, onda neka se zove Kalelarga, dok je to Zagreb, neka je to široka ulica. Meni je, da vam kažem, sve jedno, da li se zove službeno Kalelarga ili široka ulica. Ja ću uvijek zvati Kalelarga. Kalelarga, Kalelarga. Kada se već mijenja ime, bilo bi dobro da se ulici vrati i njezin nekadašnji šarm i sadržaj. Njih je Kalelarga izgubila žalostnom kupovnom moći, krizom, ali i bijegom Zadrana u carstvo trgovačkih centara.